Bivši predsjednik Donald Trump ponovo je u zgradi Vrhovnog suda u Njujorku. Ovaj put pokušava zaštititi svoj opsežni portfelj nekretnina kako ne bi došao u posjed države Njujork. Na suđenju za građansku prevaru od 250 miliona dolara, Trump je optužen za precjenjivanje svoje neto imovine za milijarde dolara kako bi osigurao povoljnije uvjete i ugovore s bankama, investitorima i poslovnim partnerima. Donald Trump i ostali optuženici konstantno su činili i ponavljali prevaru. Moja poruka je jednostavna. Koliko god da ste moćni, koliko god novca mislite da imate, niko nije iznad zakona. Tužba se vrti oko nekoliko nekretnina za koje se smatra da su navodno precijenjene. U jednom primjeru Trump je svojih 40 nekretnina na Wall Streetu procijenio na više od 735 miliona dolara, dok je službena procjena bila 550, što je razlika od gotovo 200 miliona dolara. U drugom slučaju, Trump je svoju nekretninu u Mar-a-Lagu procijenio na 739 miliona dolara, brojka za koju državna tužiteljica Njujorka kaže da je 10 puta veća od razumne vrijednosti. Trump oštro odbacuje ove optužbe. This is a continuation of the single greatest witch hunt of all time. Ovo je nastavak najvećeg lova na vještice svih vremena. Banke su dobile natrag svoj novac. Opet, nikada nije bilo odgode, problema. Sve je bilo savršeno. Kriminala nije bilo. Zločin je protiv mene jer imamo korumpiranu državnu tužiteljicu. Nima Rahmani, bivši je federalni tužilac. Tužilaštvo će opovrgnuti Trumpa na dva načina. Pokušat će ući u njegov um, pokazati njegovo znanje i namjeru. Drugi način je angažirati stručnjake koji će posvjedočiti da prava vrijednost tih nekretnina nije bila ni blizu onoga što su Trump, njegovi odvjetnici i računovođe rekli da jest. Rahmani kaže da su ovakvi slučajevi neuobičajeni. Kao bivši federalni tužilac smatram kako ove vrste inflacije nisu uobičajene. Sada bi se ljudi mogli izvući s tim jer osim ako nema prijave ili pritužbe, ovi dokazi možda neće doći u fokus policije i tužilaca. Ali ako to učine, ova vrsta prevare banke je zločin i na državnom i na federalnom nivou. I dok svjedoci svjedoče protiv njega, Trump kaže da mu građanski postupak i 4 odvojene krivične optužnice s kojima se suočava politički pomažu. Mogu vam reći da birači to shvataju, jer svaki put kad mi daju lažnu optužnicu, ja napredujem na biralištima, a to se nikada prije nije dogodilo. Esther Fuchs, profesorica političkih nauka na Univerzitetu Kolumbija, osporava Trumpovu tvrdnju. Čini se da su neke od ovih optužnica utjecale na njegovu ocjenu naklonosti. Trenutno ima oko 59% onih koji mu nisu naklonjeni. Donald Trump ima puno razloga za brigu zbog ovih optužnica, čak i ako misli da mu to podiže rejting. Dok se bivši predsjednik bori da zadrži svoje carstvo nekretnina na sudu, stvarni utjecaj njegovih pravnih problema na njegovu kandidaturu za Bijelu kuću još uvijek nije jasan.